Nepoštivanja preporuka koje je u skladu sa obilnim padavinama izdala, na putnim komunikacijama civilna zaštita je djelovala na terenu. Mislim da situacija je već poprilično pod kontrolom. Problemi su nam bili nesavjesni vozači koji nisu prilagodili svoja vozila stanju i putevima, odnosno onim preporukama koje smo izdali. I iz Bihamka ukazuju na probleme u odvijanju prometa. Zbog velikih snježnih nanosa puše i jak vjetar, a osim toga i vidljivost je smanjena na pojedinim mjestima na manje od 5 metara. Snježne padavine uzrokovale su i kvarove na elektromreži i u RS-u i u Federaciji, te uslovile prekid u napajanju električnom energijom. Na području kantona Sarajevo, Zeničko-Dobojskog, Tuzlanskog, Srednjebosanskog i Bosansko-Podrinjskog kantona. Elektromonterske ekipe naše kompanije su na terenu i bit će angažovane do potpune normalizacije snabdijevanja. Građani priznaju da snijeg u martu nije iznenađenje, no svjesni su ugroženih područja. Mi malo žao ovih područja gdje je klizište, ostalo je sve okej. Što bi me iznenadilo? Zamislite kakvo iznenađenje početkom marta pao snijeg. Navikla sam i na gore vrijeme od ovoga. Evo, sad smo okupani svi. Prema tome, nikakvo iznenađenje. U Trebinju i Bileći zabilježeni su udari vjetra i do 14 metara u sekundi, što je uzrokovalo prekide u napajanju električnom energijom. U naredna dva dana će biti izdato žuto upozorenje za vjetar. U Hercegovini i zapadnim područjima Bosne očekuju se olujni udari vjetra. Stabilizacija vremena očekuje nas već drugog dana vikenda, što će značajno olakšati trenutno stanje u zemlji.